Dragi gledatelji, dobar vam dan u emisiji Ravnopravne među nama. Današnja naša gošća je Maja Prović, life coach ili životna trenerica, kako bismo to rekli na hrvatskom, osnivačica, pokretačica Facebook profila, YouTube kanala i bloga pod nazivom Zdrave misli, odnosno Maja Prović Zdrave misli. Dobrodošla. Hvala ti i hvala na pozivu. Krenula sam te predstavljati, ali zapravo nemoguće te predstaviti u ovako par riječi. Ali krenimo sad prvo od tog life coach. Mislim, već je to nešto što naši ljudi su se susreli dosta do sada, ali je ipak relativno novo zanimanje. Što bi to zapravo bilo? Što ti zapravo radiš? Hvala ti prije svega još jednom na pozivu i na svojim pitanjima. S radošću ću odgovoriti na sve njih i pokušat ću se sažeti malo da ljudima bude što jasnije, dobiju što više odgovora. Life coaching je osobni razvoj. Danas su ljudi sve više krenuli u smjeru rada na sebi. Zašto je tome tako? Ljudima je dosadilo biti nesretnima. Dosadilo im je biti nezadovoljnima i dosadilo im je živjeti po tuđim pravilima. Ono što ljudi ne razumiju pojam osobnog razvoja i zbog toga ga banaliziraju. Naravno, ono što ne razumiješ i što ti je nejasno, imat ćeš o tome iskrivljenu sliku. Ono što ja kao osobni trener radim je da sa ljudima zajednički postavljamo njihov cilj. Postavljamo njihovu viziju mjesta na kojem oni žele biti. Pogledamo što je to što ih drži na ovom danas mjestu. Jer da bi se pomaknuli s mjesta na kojem ste danas, vi prije svega morate znati koje je to mjesto i što vas tu drži. Kad osvijestimo sve te obrasce koje vas drže tu gdje jeste, onda tek možemo ići korak dalje. To je proces. Coaching je proces jedan na jedan gdje ja kao life coach ili ti trener sa svojim klijentom i ljudima kojima radim zajednički dolazimo do rješenja. Na koji način? Tako što postavljamo pitanja, a oni dolaze do svojih odgovora. To sad zvuči ovako dosta fancy. Ja već mogu onako zamisliti komentare one pune predrasuda. Joj, šta sad ovoga, kaj sad opet neko ko nam želi izvući neke novce, koliko to košta? Spomenula si mi u razgovoru prije da je bitna volja ako netko želi da ima prostora da besplatno zapravo dobije sve te... Tako je. Kad ljudi kažu, znate koliko nešto košta, prvo morate znati da je to investicija u vas. Investirati u sebe je uložen, a ne potrošen novac. To je prva spoznaja. Da li se želiš maknuti iz tog mjesta? Želim se maknuti, Majo, iz tog mjesta. Da si mogao sam, kao i ja, da sam se ja mogla maknuti sama sa mjesta na koje sam bila nesretna, frustrirana, ja bi to učinila. Mi pokušavamo, ali nam ne ide. Tada sam sebi priznala, ok, je Majo, ako želiš promjenu, a do sada si shvatila da ju sama ne možeš napraviti, da ti je potrebno vodstvo i da ti je potreban mentor, investiraj u sebe tako što ćeš investirati u tog mentora. Mm-hmm. Investicija u sebe je najvrednija investicija. Ti si taj koji biraš, hoćeš ostati na mjestu ili ne. Hoćeš kupiti danas cipele ili ćeš potrošiti novac da sutra živiš sretan i ispunjen život. To je opet do nas. Mi ćemo svakako investirati novac, samo je pitanje šta nam je prioritet. Cipele ili mi sebi sami? Tako je. Uopće novac je nebitna stvar, ali evo, krenemo uvijek nekako od toga. Mm-hmm. Toliko smo svi opterećeni kao društvo sa time da nešto nemamo, da nam nije dovoljno, mm-hmm. da nešto ne možemo. Jako puno tog negativnog. Pa mislim da bi ipak bilo dobro da malo čujemo tvoju priču, kako si ti zapravo došla do ovog sada što radiš, a onda ćemo se opet vratiti što još točno sve radiš, da te malo ljudi dožive, da shvate zapravo da govoriš iz vlastitog iskustva, da nije nešto što nekome... Pročitane knjige. Tako je, tako je. Pa znate kako, i mene je isto tako moj život me jednostavno potjerao da dođem do kuta, da dođem do ćoška u kojem sam shvatila da jednostavno tako više ne mogu dalje. Dogodile su mi se bolesti. Dogodilo mi se da nisam bila sretna kao majka, da nisam bila sretna kao supruga. Dogodili su se veliki financijski izazovi i shvatila sam, čekaj sam malo, ja ne želim biti na ovom mjestu. Ja ne želim biti na ovom mjestu. Mene su, moj tadašnji izbor, hvala Bogu na tim lekcijama, ali tadašnji način života je mene doslovno koštao života. I onda sam shvatila da je život previše dragocjen da bi živjela na način koji drugi očekuju od mene. I krenula sam s radom na sebi. Jednostavno ono što kažu, dođu ti znakovi. Moja transformacija je počela sa programom koji ja danas držim besplatno. Zauvijek ću ga držati. Program traje 7 tjedana. Zove se, pazite ovo, postaješ ono o čemu razmišljaš.
Zaista. Sa vibracijom svojih misli ti zaista donosiš takve izbore i tvoj život je zapravo manifestacija tvojih misli. Živiš ga onako kako o njemu razmišljaš. To je vrlo lako testirati zapravo. Vrlo lako. Kad se prisjetimo svojih misli i života koji se dogodio nakon toga, uglavnom se to poklapa. Istina je, ako živite u oskudnom umu i razmišljate da živite u oskudici, da nemate dovoljno, vaš će život pokazivati da zaista nemate dovoljno. Ako mislite da ne možete biti sretni u vezi, u braku, da se trebate žrtvovati za nekakvu vezu, vi ćete upravo tome i svjedočiti. I to je onda začarani krug. I kako van iz toga? Tako je. Svjesnim buđenjem svjesnosti, to sam napisala u knjizi, buđenjem svjesnosti. Da kažete sebi, prvo pitanje si postavite, da li je ovaj život koji danas živim u ljubavi, u zdravlju, u odnosima s ljudima, u poslu, u karijeri, da li je to to što pristajem živjeti do kraja svog života? Da li je to to što ja nazivam srećom? Ako to nije to, prvo si to morate priznati i preuzeti odgovornost da je vaš izbor vas doveo do ovog mjesta na kojem ste danas. I kad to priznate sebi i preuzmete odgovornost, onda kreće rad na sebi. Dok ne priznate sebi da je mjesto na kojem ste danas posljedica vaših izbora i vaša odgovornost, nećete puno moći učiniti. Mi na treninzima radimo osvještavanje, jako puno osvještavanja, razina svjesnosti gdje smo danas, koja su to uvjerenja koja nas drže na mjestu. I onda korak po korak u tom procesu osvještavanja počinjemo se kretati prema naprijed. Evo, željela bih da se još malo predstaviš više našim gledateljima i slušateljima i slušateljicama i gledateljicama. Ti si zapravo krenula svoj nekakav profesionalni put obrazujući se za medicinsku sestru i onda je to išlo dalje, svašta se tu nešto događalo, promijenila si 4 profesije. Jesam. Pa da čujemo. Pa moja je od uvijek strast bila, otkad znam ono za sebe, je želim pomagati ljudima. Nisam tada točno znala što će to biti, ali me uvijek vozio taj nekakav drive sam imala u sebi, ja želim pomagati ljudima. I tako sam krenula u medicinu. I nakon srednje škole, kako smo bile 3 sestre, ja sam bila jako ponosna na sebe, kako ću ja svojim roditeljima reći, ja ću biti liječnica, ja ću pomagati ljudima da ozdrave. Međutim, mama i tata nas nisu mogli školovati. I onda su posjeli nas 3 sestre, sve 3 medicinske sestre, i rekli, cure, koja hoće ići dalje, to će si sama morati platiti. Međutim, vi medicinu ne možete studirati uz rad. Ja nisam dobila priliku tada ići dalje. I rekla sam, što sada? Ok, to je to što sada u ovom trenutku imam i mogu. Međutim, uvijek me vukla ta želja znanja, još znanja, još znanja. I nekim spletom okolnosti promijenila sam, izašla sam iz medicine jer nisam mogla ići tada dalje. I otišla sam u centar za predškolske. Zapravo počela sam raditi kao odgojitelj djece jasličke dobi. Tu sam se dobila priliku doškolovati, ali opet do jedne razine. I rekla sam, što sad dalje? I pedagogiju opet vidi scenarija, ne možeš studirati izvanredno. Opet moraš ostaviti posao, meni to nije bila opcija. Ja su me mama i tata učili, nemoj ovisiti o drugima, napravi svoja primanja da možeš živjeti samostalno. Ostala sam 10 godina u predškolskom i dalje ti blinka ono, ja hoću učiti, ja hoću učiti. I odem na ekonomiju. Ok, zašto ekonomija? Jer tada u Osijeku, dok sam živjela u Osijeku, nisi imao puno izbora fakulteta. I meni je ekonomija bila onako jedino logično blizu mene nešto, marketing, nekakva kreativnost, što bi ja mogla. I evo, završila sam ekonomiju, magistrirala ekonomiju, marketinške komunikacije, ostala u tome 13 godina i čuješ u sebi onaj glas, ali ja želim pomagati ljudima. Ali ja želim pomagati. Što sada? Što dalje? Prvo sam krenula raditi na sebi. Rekao, ok, Majo, želiš pomagati ljudima. Da bi to mogla, ti moraš postati promjena. Ti moraš iz svog iskustva postati promjena. Ti moraš živjeti sretan i radostan život u ljubavi, u zdravlju, u poslu koji voliš. Posao koji danas radim, mene puni energijom. Ne mogu se potrošiti. Napajam se na ono što volim. I to je poanta življenja. Da živiš radostan život. I onda sam završila Akademiju za osobni razvoj, jednu belgijsku, pa mi nije bilo dovoljno nikad dosta znanja, pa sam završila Hrvatsku i za mindfulness trenera, što je zapravo osvještavanje sebe u ovom sadašnjem trenutku, gdje sam ja danas sa sobom. I to su znanja koja prenosim ljudima. Kako si došla zapravo do toga, tko te inspirirao, koji su to neki prvi koraci bili nakon te osviještenosti da moraš pomoći prvo sebi da bi pomogla drugima? Pa krenula sam na edukaciju, znate što, nema bez edukacije. Sva ta znanja koja mi prikupljamo, to su samo informacije. Kad ih počneš
jednostavno prakticirati i stvarne korake raditi, onda one postaju tvoja mudrost. I ja sam shvatila da jednostavno ako se hoću pomaknuti iz mjesta, a ne znam kako, ja se moram educirati. I počela sam tražiti jednostavno sadržaje koje mi mogu pomoći. Tako sam naišla na Akademiju Inge Rok, čiji sam ja i danas trener, i rekla sam, ok, ovo je nekakva radionica, idem pokušati. Idem napraviti korak da vidim o čemu ti ljudi govore. I krenula sam na program, jedan, drugi, treći. Jednostavno sam počela raditi te stvari koje bih htjela prenositi ljudima. Jako sam se puno educirala. To radim i danas. Uključite se u sadržaje, u seminare, u programe. Educirate se. Skupljate znanja i onda ih primjenjujete. Htjela sam zapravo da ispričaš cijelu tu priču, jer zapravo sve što si prošla, svu edukaciju koju si prošla kroz život, sve je to zapravo utkano na neki način i ovo što sad radiš, samo što je ovo kruna nekako, ta Akademija za osobni razvoj, to je kruna toga, dobilo je nekakvu formu i nekakvu, da tako kažem, legitimitet. Da. I evo, rezultat svega toga je i ova tvoja prva knjiga. Znači, misli, kreni i ostvari sve. Misli, to sam ja. Kreni i ostvari sve. Tako je. Ajmo predstaviti knjigu, predstavljaš ju, izašla je u listopadu 2018. Je. Promoviraš ju po gradovima, evo i dakle, Karlovačka publika imala prilike upoznati, pa da malo poznamo i našu publiku, televizijsku i radijsku. O čemu se tu radi, što je to zapravo, je li to, koji je to žanr, kako bi to nazvali? Knjiga za osobni razvoj. Ova je knjiga nastala baš iz moje transformacije svijesti. Iz moje osobne promjene. Ja sam ju podijelila u tri poglavlja. Prvo poglavlje je buđenje svjesnosti. Ono što sam već rekla, da bi znao uopće šta želiš napraviti, moraš znati gdje si sada. Moraš znati na kojoj si danas razini svjesnosti. Moraš preuzeti odgovornost za svoj život. Znači, buđenje te jedne svjesnosti, tko sam ja u odnosu na moj život. Koja je moja odgovornost na taj život? Što je sve ovo što se događa i što meni moj pogled znači u odnosu na to što se događa? Znači, buđenje te svjesnosti, gdje si danas i zašto si na mjestu, na kojem mjestu, zbog uvjerenja. Drugi korak, kad osvijestiš gdje si sada, što to za tebe znači, da si ti kreator svog života, da se ne događa život tebi, nego da se ti događa životu, da će život izgledati onako kako ti to želiš, bez obzira na mamu, tatu, ljude oko tebe, poslodavce, situaciju na državi, to je nebitno. Bitan je tvoj pogled na okolnosti u kojima se nalaziš. Jer netko je na vašem mjestu napravio iskorak, znači da je vaš izgovor, on je živio izbor. Drugi korak nakon osvještavanja je akcija. Znači, bez akcije nema manifestacije. To je ono što ja radim svakodnevno. Moj dan počinje u zahvalnosti. Ja sam osvijestila zahvalnost iz korijena. Studirala sam zahvalnost. Zahvalnost je užasno visoka energija, jako fina vibracija. Jer čim staviš svoju pozornost na ono na čemu možeš biti zahvalan, ti se ne možeš osjećati loše. Znači, zahvalnost je vježba. Vi danas kad pogledate, budite iskreni prema sebi. Da li sam sretna osoba? Ako mislite da niste za sebe sretna osoba, pitajte se koliko ste zahvalni. Jer u svakom ovom trenutku 1000% je da svi imamo razlog biti zahvalni. Ako ništa, imate litru mlijeka u frižideru, neko nema. Neko stoji ispred vrata i čeka da se otvori pučka kuhinja da bi rekao molim litru mlijeka. Znači, stvari se u životu ne podrazumijevaju. Kroz akciju učim ljude da budu zahvalni. Ja se dižem u zahvalnosti. Ja se dižem u meditaciji jer želim pročistiti svoj um. Ja sam ta koja biram s kakvom energijom ću proživjeti svoj dan. I sad tu imate tonu vježbi i metoda od vizualizacije, mijenjanja pogleda na vanjsko kad kažete život nije fair. To je tvoj pogled na život. Neko drugi kaže život je predivan. Tebi tvoj pogled služi ili ti odmaže. To su ti akcijski koraci. I treće poglavlje je održavanje, što bi ja nazvala achieving, jel? Održavanje postignutih rezultata. Sve što ne ponavljate, jednostavno će izblijediti. A sad imate to iskustvo da može biti drugačije. I dovoljno sebi puta ponoviti stvari na novi način da bi postali vaša navika. I sjetite se da uvijek ima stepenica više. I na toj novoj stepenici čekaju vas ponovno nova iskustva u kojima ćete spoznat ko ste vi kroz njih. Evo, znači, ta tri poglavlja, buđenje svjesnosti, poduzimanje koraka bez kojih nema manifestacije, znači ti si taj koji se doveo na ovu točku, ti si taj koji će se maknuti sa te točke i održavanje postignutih rezultata.
Evo, čuli smo kako ti započinje jutro, ali kako ti izgleda dan? Vjerojatno nije svaki isti, ali nekako probaj nam malo još. Pa nije svaki dan isti, ali ja sam danas svjesna da ja biram kako će se moj dan odvijati i kako će on izgledati. Ja biram svoja iskustva. I ako dođu, mene ljudi pitaju, pa ti dođu negativni ljudi. Prije svega ja ih ne vidim više kao negativne ljude. Ja ih vidim kao ljude koji su u strahu jer nešto ne stižu. Ja ih vidim kao ljude koji prigovaraju jer vi ne znate šta je njega ustalo iz kreveta. Možda bolesno dijete, možda ima dijagnozu čovjek neku, možda nema u novčaniku 3 kune i zato je nervozan. Znači, meni moj pogled na te ljude i situaciju u danu ne služi. Ja biram kako ću se osjećati bez obzira na bilo što vanjsko. Ustajem se, odradim sve svoje potrebne vježbe i napravim mind reset. Jednostavno sebe mind resetiram i postavim sebe sa svjesnom namjerom gdje ću biti u tom danu. Biram ljude s kojima ću piti kavu, biram ljude s kojima ću razgovarati, promatram tko sam ja u odnosu na situacije koje nisam izabrala, a došle su prema meni. Na isti način kako sam započela dan, tako ga i završim. U zahvalnosti, stavljajući fokus na tebe danas. Ti si danas moja zahvalnost. Hvala Bogu da sam upoznala tebe i dobila ovo divno iskustvo, ovu divnu priliku. Ja ću s tim mislima danas završiti dan. S kakvim mislima završim dan, s takvim ću ih i započeti. Evo, to je ona kako meni ide dan. Što planiraš li onda sutrašnji dan, naveče kad legneš ili kako to izgleda? Pa neke stvari su planirane. Evo, ova naša današnja druženje i suradnja je planirana, ali puno toga pustim nek se dogodi. Nek se stvari dogode kako je za moje najveće dobro da se dogode. Ako trebam biti na ovom mjestu, ja ću biti na tom mjestu. Imam uredno svoj raspored preko dana. Svaki dan imam treninge, svaki dan imam coachinge jedan na jedan, svaki dan imam radionice, vikendima držim, što ljudi kažu, šta je vikend? Meni je vikend 2 dana kad se najbolje opuštam. Jer su ljudi odmorni ujutro. Ljudi dolaze, sad ima 25. i 26. workshop, mentalni trening. Mentalni trening misli kreni o stvari sve. Mi dolazimo ujutro sa potpuno druge vibracije. Znači, obožavam vikende jer radimo ujutro. Tako da, ono, dio dana, ok, neke stvari su zapisane, ali puno toga pustim da se dogode stvari kako trebaju za moje najveće dobro. Zašto smo tako nezadovoljni sa životom ako živimo ono što smo sami izabrali? Pa zato što nismo svjesni, Robertina. Mi nismo svjesni da je naš život posljedica naših izbora. Vi pitajte ljude što misle o svom životu, koji su nezadovoljni. Oni će vam reći, kriva mi je mama, svekrva, baba, djeda, muž. Da nije njega, ja bi završio fakultet. Da nije njega, ja bi bio u drugom gradu. Da nije njega, ja bi, ne znam šta bi ja. Znači, nama je fokus zapeo na vanjskoj. Krivimo druge ljude za mjesto na kojem jesmo. Zbog toga smo nesvjesni. Znači, preuzeti odgovornost, to je moj izbor. Bio je nesvjestan. Ja nisam znala drugačije. Moj me izbor, sad znam. Osvještavam se i znam da izbore koje danas imam, sutra ću ih vidjeti kao manifestaciju. Zato su ljudi nesretni. Što misle da im je neko drugi kriv za mjesto na kojem su danas. Ili pak misle da su sami sebi krivi, pa su onda opet začaranom krugu krivnje. Kako iz toga van? Pa to su vam iskrivljene slike o sebi. Da manje vrijedimo. Da ne zaslužujemo biti bogati, da ne zaslužujemo biti uspješni, da ne zaslužujemo živjeti život o kojem maštamo. To je iskrivljena slika nas u nama samima koja dolazi iz djetinjstva, našeg okruženja, naših roditelja koji su, naše mame su masom govorile da se treba žrtvovati. Žrtvuj se za muža, žrtvuj se za djecu. To danas vidite na svakom koraku. Na svakom koraku. Znači, živimo u slici o sebi koja je iskrivljena da mi ne zaslužujemo više, da nama ne pripada više, da je neko drugi Srećković, da mi nemamo dobro odskočnu dasku. Živimo jednostavno iskrivljenu sliku o sebi i zaboravili smo na potencijal s kojim smo došli. Ali on je nestao, on je u nama, Robertina. Knjigu si posvetila svojoj... Moje zvijezdi. Samo malo, moram pročitati onako kao što piše. Svojoj dragocjenoj suputnici ovog putovanja, tvoja voljena kćer Una Matea. Da čujemo koju riječ o njoj, jer vrlo je važno o tvom životu. Jako važno o mom životu. Nas dvije kao svakoj majci njezinu dijete, naravno. Svaka je priča jedinstvena. Jeste, nas dvije smo danas same. Evo, tak je život posložio neke stvari i situacije i moja Una je moj najveći vjetar u leđa. Znači, kad sam najveće padove imala, najveće poteškoće, pogled na to svoje dijete, kad svi koji ste majke i roditelji i mislite da vam je teško, samo usmjerite pogled na to svoje dijete i recite sebi, ja imam razlog
biti sretan. Ja imam razlog biti zahvalan. Ja imam razlog dići se iz ovog mulja u kojem sam sada, ići dalje. Ja sam ta koja je primjer toj svojoj kćeri. Dokle god sam ja živjela u ubjeđenju da sam kriva što je život takav kakav je, da sam trebala drugačije, da sam upropastila njene mlade godine, živeći ja u krivnji, dobila sam dijete koje je bilo nesretno, koje je isto tako živjelo u krivnji. Rekla sam sebi, Majo, sad ćeš ti promijeniti svoj pogled na sebe. Radila si najbolje što si znala. Da si tada znala drugačije, radila bi drugačije. Prvo morate oprostiti sebi. Ja sam sebi nakon 5 godina tek uspjela oprostiti da sam jednostavno živjela život kako sam tada najbolje znala. I kad sam sebi oprostila i moja kćer mi je oprostila, danas živimo prekrasan život. Moja Una spava danas. Godinama se borila sa nespavanjima. Ona je danas meni najveći vjetar u leđa. Same on je tu negdje u ovom prostoru. Da, Una ovaj, prati svoje iz režije. Una prati. Una, pozdravljamo te. Zapravo radi se o ženi, već odrasle ženi, 21 godinu. Ko bi rekao, jel da? Da. Da imaš tako lijepu veliku ženu za kćer i prijateljicu i inspiraciju. Evo, želimo i njoj i tebi puno, puno, puno uspjeha u životu, puno sretnih trenutaka i svega, svega što si zapravo same želite. Ali evo, ja bi još voljela za kraj da čujemo još neku poneku lijepu misao i poruku za sve koji nas gledaju i slušaju. Pa da, uvijek ja ono kad krene, ne znam sad, ali jednostavno kad bi sad sabrala misli, moja poruka zaista svima vama, mladim ljudima, mladim obiteljima, mladim ženama, muškarcima, nema vremenskog limita kad krećete raditi na sebi. Ako ste shvatili sa 50, 60, da ste nesretni, još uvijek možete živjeti 20 godina. Donosite izbore i ne odustajte od sebe. Ne odustajte od sebe. Potražite vodstvo ljudi koji su se maknuli, ne samo mene, puno je koučeva. Kad mene ljudi pitaju, Majo, konkurencija, kakva konkurencija? Nema, Robertina, konkurencije, pa mi svi radimo za isti cilj, za veće dobro ljudi. Ne odustajte od sebe. Ako vidite da ne možete sami, potražite ljude koji će vas voditi na tom putu i recite sebi, zaslužujem živjeti život o kojem maštam. Pripada mi, imam u sebi potencijal koji mogu takav život živjeti. Jednostavno, prihvatite ga i potražite ljude koji će vam pomoći na tom putu. Hvala ti puno. Hvala tebi, i u moje osobno ime i u ime svih onih s kojima si sada podijelila ove prekrasne misli i vjerujem da će dotaknuti ljude i da će poželjeti nešto bolje i ljepše za sebe i za svoj život. I do sljedeće prilike, sigurno će biti vrlo uskoro, ponovit ćemo ovo lijepo iskustvo da opet nešto dobro, pozitivno pošaljemo u svemu. Hvala ti puno, hvala režiji i svi skupa idemo dalje. Svi smo jedni drugima kreatori i samo ljudi, svi koji slušate, ne znam ti da gledam koju kameru, ali recite sebi, ja zaslužujem sve ono što u ovom trenutku možda mislim da mi ne pripada, sve to zaslužujem. Tako je, hvala ti. Hvala ti puno. Dragi gledatelji, hvala vam na pozornosti i vidimo se sljedećeg tjedna.